Ja bih želio reći svome kapetanu da je sve kako treba i da je svo ovo more samo za te. Tragu beskraju. Zauvijek će nam faliti Oliver, ali isto tako ovaj, njegova glazba će zauvijek živjeti. Nad pučinom tebe gleda. Ja nenadmašan, volija je, ima je vic u svakom koraku, u svakoj noti. On je bio ono showman u svakom smislu. Čujem njegov glas, čujem more, kada čujem bilo koju njegovu pjesmu. Sjetim se svakog i lijepog i manje lijepog trenutka svoje života. Sve što je napravio ostalo kao drago njegovog i života i ljubavi koji će raditi na nama još koji je uvod očeš. Oliver i ja smo se nekako uvijek družili po veloluški. Nekako smo zapažali uvijek iste stvari koje su nam bile smiješne, bez riječi smo ih doživljavali smijehom i bez komentara, vrlo često. Pisno nije dok ne grina, tebe nose kuda želiš, a ne me. Nije bio ni svjestan šta je zapravo stavio ljudima i šta je značio ljudima kroz pismo i kroz sve. Oliver, evo, čerka moja draga želi da se pozna s tobom, a onda on onako on gledao, oliverski, pa je pitao, Katja, na koga si ti tako lipa? A oli nama te. Tako da je on uvijek imao nekakvih svojih, ajmo reći, dosjeva kojeg smo mi mlađi jako pamtili. Mi smo izgubili tebe, pismu, note koje su iz tvog grla značile ljubav, Split, Dalmaciju. Koje su prkosile svemu lošem, note koje su pivale naše živote, uz koje smo se zaljubljivali, veselili, plakali. Note pune mora, maestrala, juga, tramontane. Note koji si najljepše na svijetu, kao čarobnjak, pretvara u pismu. Najljepšu našu pismu u dalmatinsku. Dragi moj kapetane, prijatelju moj, sad zapivaj i zasviraj gori s našim Remijem, s našim Zdenkom. A mi ćemo ovdje dole, dok ne sinemo ponovno za isti stol, čuvate duboko u našim srcima
koja si napunija stoliko ljubavi svojom božanskim notama i versima. Hvala ti, prijatelju, na vremenu koje si provodija s nama i svojim postojanjem dokaza besmrtnost i vječni život. Reka je da je on na svome brodu i kapetan i sluga. Ja znam da on misli na svoj brod Marko, ali svi koji smo mu prijatelji, mi znamo da je to istina u svim drugim segmentima života. I u njegovoj muzici, i u kakav je bio u društvu. Prvi, a za se uvijek zadnji. Ostavlja si neizbrisivi trag, trag u beskraju. Zlatni gonci, lijepe zore, poznaš neke zvijezde, onda je to malo drugačije. Osjeća se ta neka tenzija, a s Oliver uvijek je sve bilo opušteno. Ja po tome što je da neke od najboljih pisama na najbolji i najiskreniji mogući način što je locira Dalmaciju na svjetsku kartu glazbe. On je tako karizmatična osoba koja je imala sposobnost da nas nekako svo okuplja oko sebe. Da do njenog srca nađem put, nađem put. Cilega života moje tilo je bez nje, kad sviće bez vode. Težak je trenutak, neizmjerno težak, a ti ode, Olivere. Mogao si još biti s nama. Ma kako mogao? Ti si i dalje s nama. Ti nisi otišao. Ti si u našim srcima spremljen. U svakome od nas. U svakoj emociji. U svakome pozdravu. U svakome obraćanju s ljudima. Napjevao si se dosta. Dosta si toga kazao stihovima. Ti si bio jedini, jedinstven. I takav ćeš i ostati. Pozdravljam te, Olive, dragi, ne samo ja, nego svi ovdje i svi koji su te poznavali, a i oni koji te nisu poznavali, svi te pozdravljamo i volimo. I tvoji smo, jer si ti oduvijek bio naš.